Dobra večer i dobrodošli u Tjedni vrtuljak. Večerašnji voditelji su Jurica i Mirjam. Dragi gledatelji, nadamo se da ste dobro. Jurice, kako si proveo tjedan? Pa, učio sam za školu, a kada nisam učio, bio sam na treningu. A ti, kako si ti provela tjedan? Ja sam bila na Sljemenu. Igrali smo se, sanjkali i grudali. Super. Mirjam, naš vrtuljak se vrtio i prikupio mnoge vijesti. Onda je pravo vrijeme da povedemo gledatelje kroz događaje koji su se zbili prošlog tjedna. Jurice, jesi li spreman? Spreman sam. Krenimo. Tjedni vrtuljak se vrti, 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 vrti. Dragi gledatelji, tjedni vrtuljak se zaustavio na vijestima iz zemlje. Mirjam, kakve smo vijesti prikupili? Protekli tjedni bili su obilježeni pregovorima oko sastava nove vlade. Predstavnici Domoljubne koalicije i Mosta u dogovoru s mandatarom Oreškovićem izabrali su kandidate za ministre i ministrice. A predloženi kandidati zajedno s mandatarom Oreškovićem predstavljeni su zastupnicima u Saboru. Zastupnici u Saboru glasovanjem su dali povjerenje predloženom premijeru, ministrima i ministricama. Tako da možemo reći da od 22. ovog mjeseca Hrvatska ima novu vladu na čelu s premijerom Tihomirom Oreškovićem. Nadamo se da će vlada biti uspješna. Dragi gledatelji, vrijeme je da pogledamo što se događalo u svijetu proteklog tjedna. Mirjam, kakve vijesti donosiš? Jurice, jesi li čuo za deveti planet? Jesam, čuo sam. Američki znanstvenici otkrili su tragove postojanja devetog planeta u Sunčevom sustavu. Prema procjenama, on bi mogao biti 3 puta veći i 10 puta teži od Zemlje. Navodno se oko Sunca okreće na prosječnoj udaljenosti od 4,5 milijarde kilometara. Nadamo se da će znanstvenici saznati više podataka o novom devetom planetu. Jurice, imaš li još vijesti iz svijeta? Imam. Međunarodni Caritas organizirao je 12 mjeseci kampanje za mir u Siriji. Rat u Siriji traje 5 godina. U tom ratu stradalo je mnogo ljudi i razrušeni su mnogi domovi. Međunarodni Caritas traži da se pokrenu pregovori u kojima bi sudjelovale sve sukobljene strane. Nadamo se da će rat uskoro završiti. A sada jedna vijest o komarcima. Iako djeluju bezazleno, poznato je kako ubodi komaraca uzrokuju razne bolesti. Jedan od njih je i Zika virus kojeg prenose komarci iz porodice Aedes. Virus je zabilježen u državama u Južnoj Americi. Nadamo se da će problemi uzrokovani tim virusom biti brzo riješeni. Dragi gledatelji, znate li koji je naš književnik nominiran za nagradu Andersen? Jurice, znaš li ti odgovor? Znam. Odgovor je Miro Gavran. Njegovu knjigu Kako je tata svoju mamu imam za lektiru. Znate li da je on naš najizvođeniji pisac? Hrvatski centar za dječju knjigu nominirao ga je za prestižnu svjetsku nagradu Andersen. Ovom nominacijom naš književnik je u društvu najboljih svjetskih pisaca. Želimo mu puno sreće. Mirjam, voliš li čitati? Volim čitati zabavne knjige koje me odvedu u neke druge svjetove. Volim kad su likovi zabavni, kad me posjećaju na neke moje prijatelje. Što misliš kako se postaje pisac? Pisci moraju imati bujnu maštu kako bi mogli stvoriti različite svjetove, likove i radnju. U pravu si, a jesi li ikad pokušala napisati priču ili pjesmu? Jesam, puno puta. Bilo je malo teško, ali i zabavno. Dragi gledatelji, kako se postaje pisac, najbolje je pitati nekoga tko se time bavi. I zato smo posjetili poznatu i uspješnu spisateljicu Sonju Zubović. Ona je napisala brojne priče, pripovjetke, radio igre, romane. Nabrojat ćemo samo neke. Čudesna kuharica Lize Brljize, priče poučnice, Puž slave ku polju suncokreta, Ne mreš bit pametan, Kako se gleda abeceda, Šale i pohvale, još mnoge poznate naslove. Pogledajte što nam je naša draga spisateljica otkrila u razgovoru. Kad ste počeli pisati?
Pa pisati sam počela kad sam naučila slova, kao i mnogi, igrati se riječima, slagati neke pjesmice. Počela sam pa ovako u dobi kao što si ti sad. Prva pjesma mi je objavljena u časopisu Kaj na kajkavskom jeziku kad sam bila šesti razred osnovne škole, a onda su se stvari vezano za pisanje događale nekako same po sebi, kako je dolazilo do povećanja neke hrabrosti za pisanje. I kroz vrijeme, jel, upisala sam književnost, studirala i posvetila život knjizi, pisanju i stvaranju i djeci. Koliko ste knjiga do sada objavili? Pa zapravo ne znam sasvim točno broj. Znam da je preko 20, onda sam prestala brojati, ali nisam samo pisala knjige, nego recimo bavila sam se i radiodramom, pisala sam jako puno tekstova za glazbu, bila nominirala čak jednom prilikom za Porin, a recimo ne znam baš pjevati, ali mi pisanje tekstova za djecu jako lijepo ide. I tako, evo, zadnja knjiga koju sam napisala zove se Ne mriš bit pametan, onako malo po domaći i to. Kako nalazite inspiraciju? Pa mogu reći da inspiracija nalazi mene, evo, u druženju i razgovoru sa djecom, ljudima, u svakodnevnom životu, jednostavno neke stvari dođu same po sebi. Inspiracija mi je čak ponekad i ometajuća, jer mi je najteže ako nemam dovoljno vremena da izrazim i napišem nešto, a baš u tom trenutku recimo moram raditi. Tko su vam bili uzori? Pa to je recimo vrlo teško pitanje tko mi je sve uzor. Uzor su mi dobri ljudi, razni ljudi koji su ostavili jedan veliki utisak na mene zbog svojih moralnih vrijednosti, zbog znanja. Uzore sam nalazila i u mnogim knjigama. Silno puno sam čitala i danas volim čitati. To me oplemenjuje i čini mi život daleko sretnijim. Uzora uvijek ima. U dobroti, u ljudskosti, iznad svega. Teško izdvojiti bilo koga. Što želite poručiti svojim knjigama? Pa uvijek svaka knjiga mi je izazov na neki način. Ovisi što sa svakom knjigom nosim i donosim neke druge poruke. Ukazala sam čak i na jedan problem, na jednu teškoću disleksije. Jedan lik sam posebno opisala koji ima probleme sa disleksijom. Takvoj djeci trebaju značajno veća ohrabrenja i jedno profinjenije razumijevanje u sustavu školovanja i odrastanja, jer se radi o izrazito pametnoj i darovitoj djeci, a često nisu doživljena odmah kao pametna i darovita. Onda jedna knjiga, recimo Puž slave ku polju suncokreta. Puž nije stigao prvi u cilj, ali isto nosi jedne plemenite poruke, ohrabruje sporiju djecu. Imam poseban senzibilitet za nježniju djecu i one koje treba podržati. Imam osjećaj neki za to i želju da im pomognem. Onda svaka knjiga koju napišem zapravo želim pomoći na neki način. Roman Probuđena zvona koji je preveden na bugarski, evo sad i na makedonski, na engleski. Na njega sam silno ponosna, to je jedan od rijetkih ekoloških romana u Hrvatskoj. Sretna sam što je prepoznat u stranim zemljama, njegova vrijednost, s njime želim djeci približiti svijet biljaka, o tome koliko je važno da sačuvamo našu planetu da bi mogli sretni na njoj živjeti. Drugi dio razgovora možete pogledati u sljedećem tjednom Vrtuljku. Papa Franjo je povodom Svjetskog dana selilaca i izbjeglica izjavio da prihvatiti druge znači prihvatiti Boga. U svojoj poruci naglasio je na teško stanje ljudi koji napuštaju svoje domove te upozorio kako ne možemo biti ravnodušni prema tuđim tragedijama.
Papa je podsjetio da su selioci naša braća i sestre u potrazi za boljim životom. U ponedjeljak 25. ovog mjeseca u 19 sati održat će se predstavljanje pisane baštine pod nazivom Sve za vjeru i domovinu biskupa Josipa Jurija Strossmayera. Predstavljanje će se održati u dvorani Vijenac Nadbiskupskog pastoralnog instituta. A svečana akademija u povodu zatvaranja godine posvećenog života bit će održana utorak 26. ovog mjeseca u 19 sati u dvorani Vijenac Nadbiskupskog pastoralnog instituta u Zagrebu. U nikad viđenoj prezentaciji hrvatskog redovništva časnim će sestrama i redovnicima koji su se javili na natječaj biti dodijeljene nagrade za najbolje književne, likovne i fotografske radove. Tamo će biti Laudato TV, a naši dečki iz Božanstvene komedije izvest će igrokaz Kako biti redovnik u 21. stoljeću. U utorak 26. ovog mjeseca u sjemeništu na Šalati započinje 56. teološko-pastoralni tjedan, glavnogodišnje okupljanje hrvatskih teologa i svećenika. Tri dana raspravljat će o milosrđu, a kardinal Josip Bozanić služit će misu. Istoga dana u 17.30. bit će predstavljen zbornik radova posvećen blaženom Alojziju Stepincu. Dragi gledatelji, 29. ovoga mjeseca je Noć muzeja. Ove godine Noć muzeja održava se 11. put. Tema ovogodišnje Noći muzeja je Utemeljitelji i reformatori. Noć muzeja posvećena je Josipu Juriju Strossmayeru. Ako želite posjetiti muzeje, morate znati da će muzeji biti otvoreni od 18 sati do 1 sati za ponoći. Kao i svake godine, ulaz je besplatan, a posjetitelje očekuje bogat program. Otvaranje izložbe, predavanja, radionice, koncerti te ostala prigodna događanja. U Noći muzeja svake godine sudjeluje sve više gradova, raste i broj posjetitelja. Nadamo se da ćete se i vi pridružiti. Ovo je prilika za lijep obiteljski izlazak. Vidimo se u muzeju. Stigli smo do vijesti sporta. Jurice, hrvatski vaterpolisti nisu uspjeli postići rezultat kojeg su željeli. Nažalost, u pravu si. Dragi gledatelji, hrvatski vaterpolisti su se izborili za 7. mjesto pobjedom protiv reprezentacije Rusije. Iako smo razočarani, nadamo se da će vaterpolisti na sljedećim natjecanjima biti uspješni. Jurice, ali naši rukometaši oduševljavaju svojom igrom. Slažem se s tobom. S Europskog prvenstva u rukometu dolaze nam bolje vijesti. Hrvatska rukometna reprezentacija plasirala se u drugi krug natjecanja. Prvu utakmicu u drugom krugu igrala je protiv reprezentacije Makedonije i pobjedila je rezultatom 34-24. Uskoro počinje utakmica protiv Francuske. Biće to zanimljiva i napeta utakmica. Želimo rukometašima puno sreće. Naš tenisač Marin Čilić završio je nastup na Australian Openu porazom od Roberta Bautiste Aguta rezultatom 4-6, 6-7, 5-7. To je bila zadnja vijest iz sporta za večeras. Dragi gledatelji, protekli tjedan bio je vrlo hladan. Temperature su se spuštale ispod minus 10. Iako je bilo sunčano i vedro, zima je pokazala svoje oštre zube. Nadamo se da niste izlazili bez kapa, šalova i rukavica. Mirjam, znaš li kako nas vrijeme očekuje? Hoće li i dalje biti hladno? Jurice, vrijeme koje nas očekuje i dalje će biti hladno. Stoga neka vas sunce ne zavara. Sljedećih dana temperature će biti ispod nule, posebno po noći i ujutro. Danju će biti toplije, ali i dalje hladno. Dragi gledatelji, savjetujemo vam da se dobro odjenete prije izlaska iz kuće i pazite da se ne prehladite. Jurice, naš jedni vrtuljak je gotov. Zar već? Uvijek tako brzo prođe.
Dragi gledatelji, gledajte nas i sljedeći tjedan. Pišite nam da li vam se sviđa emisija. Pišite nam čime se bavite, možda vas posjetimo. Pišite nam na tjedni vrtuljak @laudato.hr. Do sljedećeg druženja, pozdravljaju vas Jurica i Mirjam.